ja sam Kruno Krznarić, vlasnika sam Zlatarni Krznarić. Moj zlatarski obrt je stariji od mene. Osnovan je 1947. godine. Nosio sam statusa tradicijskog obrta i obrta umjetničkog obrta. Cijeli moj život je vezan u prvom redu u djetinjstvu, uz radionu u kojoj sam proveo djetinjstvo i koja mi je bila jedna od najljepših poligona za igru. Priroda i biljni i životinjski svijet je neiscrpan izvor motiva. Maslinove grančice su jedan fantastičan motiv u kojem silno uživam. Kad sam ih interpretirao, bile su zamijećene i na danima hrvatskog dizajna. Čovjek koji bira nakit za sebe ima zadovoljene sve primarne i sekundarne potrebe i da je zašao duboko u zadovoljenje svojih tercijalnih potreba. Mislim da sa popravljanjem neke financijske situacije da ćemo tu naglo ekspandirati i da će to doći do velikog izražaja.